Dobar dan, dobrodošli u live video u kojem ćemo se baviti sa odnosom prema novcu. Evo, malo ćemo pričekati dok se ljudi pridruže. Bog svima, moje ime je Ivana Legin i današnja tema s kojom ćemo se baviti u ovom Facebook live-u je novac, odnosno odnos prema novcu, to jest kako zapravo poboljšati naš odnos sa novcem. Prije nego što krenemo na ovu temu, ja ću se samo kratko predstaviti za one koji me ne znaju. Znači, moje ime je Ivana i posljednjih godinu dana sam samostalna poduzetnica. Prije toga sam 12 godina radila u, nazovimo ju, korporaciju, u skupini poduzeća, gdje sam zapravo bila zadužena cijelo vrijeme za financije i osim toga sam bila i na još nekim pozicijama i zapravo kad je korona krenula sam se odlučila na nekakvu promjenu jer nije mi to više bilo to. Iako sam govorila da ću cijeli život tamo raditi jer sam zaista imala neograničenu slobodu u svemu, međutim nisam više osjećala se ispunjenom dovoljno i kao da mi je falilo još nešto, odnosno izgubila sam sebe u svih tih 12 godina, pa sam se odlučila onda pronaći i prošle godine sam dala otkaz i otvorila svoju firmu. I tražila sam se cijelu prošlu godinu, međutim evo na kraju sam se opet vratila u financije, odnosno u novac, ali na jedan drugačiji način, gdje se sad zapravo bavim, odnosno moja misija je promijeniti stav o novcu koji imamo i pomoći poduzetnicima, ali i ljudima da promijene svoj odnos sa novcem, jer mislim da smo se kroz povijest malo pogubili sa time što zapravo je novac i na koji način bi se zapravo uopće trebalo percipirati novac kao općenito. Mi ga uspoređujemo sa svojom vrijednošću, a zapravo je novac samo sredstvo za plaćanje i ništa više od toga. Vi slobodno pišite svoja pitanja u komentare pa ćemo na kraju live-a odgovoriti na vaša pitanja. Znači, kao što sam rekla na početku, danas se bavimo sa temom novca, odnosno sa našim odnosem prema novcu. I ono što bi zapravo htjela krenuti je, s obzirom da je danas 1.4. i tu ne mislim na 1. april, nego 4. mjesec je u Americi, već više od 19 godina se obilježava kao mjesec financijske pismenosti. Recimo, zanimljivo je za Hrvatsku, mi nemamo mjesec financijske pismenosti, što zapravo možda zapravo je posljedica toga možda i rezultati koji su istraživanja koje je provedeno 2019. godine, gdje je Hrvatska dobila 12,3 boda od mogućih 21 u istraživanju o financijskoj pismenosti, znači nekih 59%, što je izuzetno loš rezultat i jako malo ljudi u Hrvatskoj se zapravo uopće bavi sa svojim financijama, jako malo ljudi upravlja sa novcem koji ima, ili ne zna upravljati ili se ne želi baviti sa time i to isto se zapravo vidi i u poduzetništvu na neki način. Ja sam se stvarno susretala sa mnogo poduzetnika koji nikad u životu nisu vidjeli niti svoju bilancu, niti ih to interesira jer imaju knjigovođu i smatraju da je to posao od knjigovođe. Međutim, ne, to baš ne ide tako. Međutim, danas se nećemo baviti na taj način sa financijama, nego ćemo se baviti sa odnosem sa novcem. I zapravo ono s čim bi ja htjela krenuti je da općenito malo popričamo o novcu, odnosno što zapravo je novac. Novac je energija, novac je sredstvo plaćanja. I tu bi se vratila malo više u povijest, odnosno na nekakve početke naše civilizacije, kada smo mi zapravo koristili sustav trampe, odnosno robne razmjene, i gdje nije postojao novac. Novac je tek kasnije kroz povijest nastao.
i znači ako sam ja imala nekakvo brašno, a moj susjed je imao jabuke i mi smo trebali, znači on je trebao brašno, a ja jabuke, mi smo se mogli razmijeniti za te naše proizvode. Međutim, sa rastom civilizacije i sa rastom tih proizvoda i usluga koje su ljudi počeli tražiti, to je jednostavno postalo nemoguće na neki način, jer zamislite da danas netko tko se bavi društvenim mrežama traži svoje kupce na način da ok, trebaju mi knjigovodstvene usluge, idem ja sad naći koji knjigovođa treba usluge vođenja društvenih mreža, pa ćemo se mi razmijeniti za to. Znači, apsolutno nemoguće, odnosno izgubili bi toliko vremena da na takav način razmjenjujemo naše usluge i proizvode da bi vjerojatno samo to radili, tražili nekoga tko treba našu uslugu da možemo trampu napraviti. I upravo zato je nastao novac. Prvo su to bile nekakve kovane srebrne kovanice i s vremenom je nastao i papirnati novac, odnosno danas već imamo taj elektronski novac. Međutim, kroz cijelu tu povijest se zapravo zaboravilo da je novac zapravo samo to. On služi kao nekakvo sredstvo koje je medij između dva pojedinca i služi im za razmjenu. Znači, novac je nešto što će netko platiti za razmjenu proizvoda ili usluga koje mu trebaju ili koje želi imati. I to smo zaboravili. Danas se mi zapravo poistovjećujemo sa novcem koji imamo. Odnosno, ono što želim reći je da ne samo sa novcem, nego i sa poslom koji radimo. Ja sam recimo imala taj slučaj kroz svoju karijeru, ja sam bila jednako posao koji radim. Znači, Ivana je bila jednako firma u kojoj radi i kad je ta firma stala, onda je Ivana stala i Ivana je izgubila sebe. Vjerujem da ima među vama koji ovo sad gledaju ili koji naknadno će pogledati ovaj video isto slučajeva kad ste bili u situaciji da su krenuli nekakvi problemi u firmi, kad ste postali možda nezadovoljni na poslu koji ste radili i onda ste stali i zapitali se, Isuse Bože, a ko sam sad ja? Što zapravo ja želim od svog života? Želim ja zaista raditi na takav način? I to je zapravo posljedica tog poistovjećivanja sa poslom koji radimo, sa ljudima s kojima se družimo i isto tako sa novcem koji imamo. I mi svoju osobnu vrijednost zapravo na neki način vrednujemo sa time koliko mi zapravo novaca imamo na našem računu, koliko kuća imamo, koliko, automobila imamo. I ja ne kažem da je loše posjedovati sve te stvari, sav novac i sve, međutim ne bi trebali se poistovjećivati sa materijalnim, odnosno sa bilo čime. Trebali bi u svakoj situaciji znati tko smo zapravo mi. I evo, možete se zapisati neko prvo pitanje na koje si odgovorite kasnije. Tko sam zapravo ja? Tko sam ja kad se makne sve to? Znači da sad u ovom trenutku moj biznis koji ja imam ili moj posao, da dobijem otkaz na tom poslu, moj biznis da propadne, da ostanem bez svih novaca. Tko sam onda ja? Da li ja uopće onda postojim? Ili sam ja jednako moja firma i sa propašću te firme, sa neuspjehom tog projekta, ja više nisam dovoljno dobar, ja više nisam dovoljno dobra i uđem u nekakav začarani krug straha i brige o tome kako ću se zapravo izvući. Kasnije ćemo pričati o emocijama, pa se neću puno na tome zadržavati i sad bi zapravo htjela krenuti na temu odnosa sa novcem, odnosno šta je zapravo odnos? Mi smo svaki dan u odnosu sa ljudima i isto tako možemo promatrati da možemo biti u odnosu sa novcem. Odnosno možda ćemo lakše shvatiti na koji način se mi ponašamo prema novcu ako postavimo novac kao nekog našeg partnera s kojim smo u vezi. I sad kad bi ja vas pitala da postavite pitanje svom novcu, kako je zapravo biti u vezi sa mnom? Što bi vam vaš novac odgovorio? Meni je moj recimo rekao da ga gušim. Jer sam ga panično htjela zadržati i na taj način sam ga gušila zapravo. Nisam mu dala prostora da se pretvori u nešto. Nisam mu dala uopće prostora da dođe k meni.
I kad bi išli razmišljati kako se zapravo vi odnosite u vezi sa vašim partnerom, dečkom, suprugom, prijateljima, zapravo bi došli do zaključka da se na potpuno isti način odnosite u vezi. I zapravo kad rješavamo odnos sa novcem, mi vrlo često riješimo puno nekih drugih stvari, jer uvjerenje koje imamo, ono najdublje uvjerenje koje imamo za novac, se često reflektira i na neke druge aspekte našeg života. I kad si odgovorite na pitanje, odnosno kad pitate svoj novac kako je biti u vezi sa mnom, onda se pokušajte si postaviti pitanje, odnosno pokušajte razmisliti kakvog vi zapravo partnera želite, odnosno šta želite da vaš novac kao partner vama ponudi. Je li to nekakvu sigurnost, da li je to nekakvo uživanje u životu, znači kakav partner bi vaš novac trebao biti, kakvog partnera zapravo vi želite da bude vaš novac. I kad si to odgovorite, onda si pokušajte odgovoriti zapravo na pitanje kako bi željeli da se on odnosi prema vama. Znači na koji način bi željeli da se on odnosi prema vama. I kroz ovih par pitanja ćete zapravo doći do nekakvih početaka mijenjanja uvjerenja koje imate, jer moj stav je da vam ja mogu dati, ili bilo tko, možete naći tablice i priručnike na internetu i možete raditi sve budžete ovog svijeta i sve tablice ovog svijeta, međutim ako vi imate neka uvjerenja i niste radili na tim uvjerenjima, vrlo često se pokaže da vam te tablice apsolutno ništa ne znače u životu. Jer ako ti misliš da moraš puno raditi i da moraš teško raditi da bi zapravo imala taj novac, ti ćeš cijeli život teško raditi. Tu situaciju sam ja imala. Ja sam tada kad sam radila u toj firmi imala zaista iznadprosječnu plaću za hrvatske prilike u Hrvatskoj. Međutim, ja nisam ništa uštedila i ja sam taj novac znači kad je ta plaća sjela, ja sam što brže potrošila da što prije nestane. Jer sam si zapravo sa time potvrđivala, evo vidiš Ivana, opet nemaš sad novaca i vidiš da moraš još jače i još više moraš raditi da bi imala taj novac i da bi mogla reći ok, ja sad imam novac, ja sam sad sigurna, ja se sad mogu opustiti. Međutim, ja nisam radila na svom uvjerenju, ja sam to tek prije godinu, dvije osvijestila to uvjerenje i tek onda se počelo mijenjati sve. I tek onda sam shvatila da zapravo ne moramo mi raditi 16-17 sati dnevno da bi imali novaca ili da bi bili uspješni. Jer ako sad se vratite skroz u svoje djetinjstvo, jer većina uvjerenja polazi iz našeg djetinjstva, vrlo vjerojatno ćete doći do toga da su vam roditelji govorili, bar su meni moji govorili, moraš puno raditi i moraš ići na fakultet i učiti se jer inače ćeš, kopati kanale. Mislim, kao da je kopanje kanala loš posao. Međutim, cijelo vrijeme su aludirali na to da moraš puno raditi da bi zapravo imala taj novac. I ja sam zaista cijeli svoj radni vijek radila po 16-17 sati dnevno. I što sam više taj novac trošila, to sam si svaki put potvrđivala da moram još više raditi jer ne radim jednostavno dovoljno. Ne radim dovoljno da bi imala taj novac. I zapravo na taj način uvjerenja djeluju na nas. Jer ja sam mogla, jer kad sam imala to uvjerenje, mene je podsvjesno jednostavno blokiralo da se uopće krenem baviti sa time zašto ja kupujem tolike stvari. Ja više nisam imala kud slagati tu svu odjeću koliko sam ja toga imala. Ja sam jednostavno morala ići kupiti nešto da bi dobila nekakvo kratkoročno zadovoljstvo i da bi sa tih par kupljenih stvari prijevremeno se riješila nekakvog stresa koji imam zbog posla. Što više, ja sam si govorila da ja to jednostavno zaslužujem, jer ako se već toliko mučim, onda valjda mogu kupiti sve te haljine i sve te cipele koje sam imala. Međutim, sve to utječe na cijeli naš život zapravo i stalno se vrtimo u nekakvom začaranom krugu briga, straha i ne znam kakvih sve emocija koje zapravo utječu na to da li mi zadržavamo taj novac ili ga sumanuto trošimo na sve da bi si jednostavno potvrđivali nekakva uvjerenja koja imamo.
Ono što bih još danas htjela spomenuti su neke emocije koje su bitne, a koje se često javljaju u našem odnosu sa novcem. I jedna od prvih emocija koju bih željela spomenuti je strah. Ne znam da li je nekoga od vas strah, da li će ima dovoljno prihoda da plati sve svoje troškove ovaj mjesec, da li će mu plaća stići na vrijeme, hoće li moći otići na godišnji odmor ove godine na more, da li će moći otputovati negdje. I kad smo stalno u tom strahu i u brizi oko toga hoćemo li mi zaista imati dovoljno novaca da podmirimo sve te naše obveze koje imamo, odnosno hoćemo li imati dovoljno novaca da si priuštimo neke stvari koje si želimo priuštiti, jednostavno ne možemo razmišljati. Jer konstantno nešto u našoj glavi govori hoću li imati šta ako neću imati dovoljno novaca, kako ću platiti struju, kako ću sad otići van sa curama, ali nemam dosta novaca, baš me briga, idem, jednom se živi. I kad smo konstantno u tom krugu takvih misli i takvog straha i brige oko toga, oko naše financijske situacije, zapravo na neki način stopiramo kreativnost, stopiramo ideje da nam dođu i jako teško je izaći iz tog začaranog kruga. Mislim, sjetite se i same kad ste u nekakvoj emociji straha, kad vas je strah za bilo šta, pogotovo za egzistenciju, što je zapravo ono jedna od najbitnijih ljudskih potreba, da si sita, da imaš gdje živjeti, da ti je toplo, da imaš hrane i vode, i kad je to sve na kocki, odnosno kad te strah da to možda nećeš imati, ti kreneš razmišljati o takvim stvarima, malte ne da će sutra smak svijeta biti i da ćeš spavati pod mostom, što je zapravo, kad malo bolje razmisliš, apsolutno nerealno i neće se nikad dogoditi, ali sa takvim razmišljanjem si stopiramo moguća rješenja. Jer kad nas brine sve to, onda i ona najočiglednija rješenja i ona rješenja koje su toliko jednostavna da ih primjeniš, ti jednostavno ne vidiš. Ja vjerujem da vam se 100 puta dogodilo u nekim drugim situacijama baš takav scenarij. Da imate neki problem koji ne možete riješiti i onda odeš ili spavati ili prošetati ili nešto, zaboraviš uopće na sve to i jednostavno ti dođe rješenje. I eto, problem je riješen. I isto to možemo primijeniti na novac. I isto to, znači kad vas je strah, da li ćete moći si priuštiti nešto, da li ćete moći riješiti nekakve obveze koje imate, da li ćete imati dovoljno prihoda da bi mogli opstati uopće kao biznis koji imate, pokušajte se odmaknuti od svega toga. Makar na pola sata, prošetati, plešite ako volite plesati. Znači bilo šta vas zapravo odmiče od te situacije i gdje zapravo zaboravljate na sve te probleme. I ja vam garantiram da će vam doći minimalno jedno rješenje vaše financijske situacije. Međutim, kada dođe to rješenje, onda mi smo jako uzbuđeni oko te ideje na koji način možemo nekakav dodatni prihod ostvariti ili na koji način bi mogli možda povišicu na poslu tražiti, onda se uključi u našem mozgu onaj neki mali majmun koji nam kaže ma ne, nema šanse, ne, ma ko će to kupovati, ma ne, neće mi dati povišicu. I zapravo sa takvim mislima stopirate apsolutno sve. Ima jedna knjiga od Elizabeth Gilbert, Velika magija, koja baš priča o tim idejama i na koji način ideje dolaze u naš život, i ako ju niste pročitali, svakako ju preporučujem da ju pročitate. I zapravo ona kaže da su ideje tu negdje u cijelom prostoru oko nas i jedina želja te ideje je da se ostvari, da se, znači u fizičkom svijetu, da se ostvari na neki način. I ona ide od čovjeka do čovjeka. I vjerujem da sad kad bi razmišljali, da ste imali hrpu ideja kojima ste rekli baš zbog tog nekog majmuna u glavi koji vam govori 150 nema šanse, ali ako ste odustali od te ideje i onda ste vidjeli da, ne znam, netko drugi u svijetu je ostvario tu vašu ideju. I onda ste ljuti jer ste to baš vi htjeli napraviti, imali ste tu ideju, ali niste bili dovoljno hrabri da
utišate taj glas u glavi i da napravite taj prvi korak da ostvarite tu ideju. Jer mi vrlo često mislimo da novac dolazi na određeni način u vašem životu. Evo, možete si isto, kao domaću zadaću, odgovoriti na pitanje na koji sve način novac može doći u moj život. Da li vam može neko pokloniti novac, da li vam neko može, ne znam, dobiti na lotu, da li postoji neko poboljšanje usluga koje možete napraviti pa povećati cijenu tu usluge. Jeste postavili možda cijenu usluge prenisko? Jel zaista stvarno toliko strašno tražiti povišicu na poslu? Ja sam radila na upravljačkim pozicijama i ja ne znam jel mene u cijeloj toj moje povijesti 2 ili 3 ljudi tražilo povišicu. Znači oni jednostavno nitko nije tražio povišicu. Ja znam, ja sam bar takva, da bi ja dala povišicu. Međutim, ne znam iz kojeg razloga postoji taj strah. Jer, mislim, šta ti se najgore može dogoditi? Neko ti može reći ne. I, ok, dobro, ne, i idemo dalje, preživjet ćemo to ne. Malo ćemo biti ljuti, ali sutra je novi dan. A na kraju života, kad skupiš sve one... kad se sjetiš svega onoga na što nisi rekao da i što si možda mogao reći neki drugi odgovor, onda će ti biti žao jer zapravo nisi proživio svoj život. I zapravo moj savjet vam je da kad vam dođe neka ideja, prihvatite ju. Jer ideje vam ne dolaze bez veze, ideje vam ne dolaze tek toliko da vam je došla. Došla vam je s razlogom, došla je zato jer ima smisla što je došla vama i morate imati samo hrabrosti i vjere da ju zapravo ostvarite na neki način. Nakon straha bi tu spomenula emociju srama, pogotovo kod ljudi koji, a većina nas, svi smo u jednom trenutku u našem životu imali nekakav dug, nekom smo bili nešto dužni ili nismo imali dovoljno novaca da bi si nešto mogli priuštiti ili su svi naši prijatelji išli na putovanje, a mi nismo mogli ići na putovanje jer eto nismo imali novaca da si to priuštimo. I onda se javlja tu osjećaj srama. Sram nas je reći da nemamo novaca sad u ovom trenutku i da zato ne možemo ići na putovanje. Sram nas je reći da imamo dugove, pogotovo u poduzetništvu i vrlo često se događa kad poduzetnici imaju dugove da onda izbjegavaju javljanje na telefon svojim vjerovnicima i nastaje onaj prekid komunikacije između svih strana i onda to toliko eskalira da se pokrenu nekakvi sudski postupci ili još gore situacije. Bila sam u takvim situacijama jer sam radila u firmi koja je cijelo vrijeme bila u nekoj vrsti kriznog menadžmenta. I zapravo se uvijek pokazalo da kad si iskren prema drugoj strani, kad ne obećavaš nešto što ne možeš ispuniti, da druga strana gotovo uvijek ima razumijevanja. Jer ako ti sad napraviš inventuru svojih financija, ili osobnih ili od firme, znači primjenjivo je na oba dvoje, i vidiš gdje si sada, gdje se uopće sada nalaziš, onda možeš od tuda zapravo krenuti dalje. I ako postoje nekakvi dugovi, onda sjedni, vidi koliki su ti dugovi, razmisli na koji način ih možeš riješiti i onda kreni komunicirati sa tim ljudima, firmama kojima si dužan ili dužna. I kreni dogovarati sa njima, jer najgore od svega je kad nema komunikacije. Mislim, sjetite se samo kad vam se dečko, kad ste izašli na prvi dejt i onda vam se dečko ne javi 3 dana i onda krenu naši mozgovi. I oj, sigurno je našao neku drugu. I oj, Isuse Bože, nisam bila dovoljno lijepa. Isto tako, znači, ljudi smo, svi smo ljudi i u tim firmama rade ljudi, u Telekomu i u HEP-u, svugdje rade ljudi iza toga. I mislim, normalno je da imaju različite misli i različita razmišljanja. I ako nema te komunikacije, onda situacija eskalira. A vrlo vjerojatno ju možete spriječiti. A često je baš ta emocija srama ona koja nas sprečava da uopće pokrenemo komunikaciju i da se pokrenemo sa mrtve točke i krenemo rješavati naše dugove, obveze koje imamo. Jer svi smo bili u toj situaciji, jedan dio našeg života. Ja sam 100% sigurna da je većina vaših roditelja, kak se ono kaže u Hrvatskoj, spajala sa krajem. S jedne kartice na drugu, pa na treću, pa sa minusa, pa na ovo, pa na ono.
Znači, jednostavno smo tak naučeni živjeti. Ono što zapravo najviše utječe na naša uvjerenja je baš to naše djetinjstvo. Jer ako malo bolje razmislite, ja imam 4 nečaka i kad ih promatram, ovaj najmanji, znači najmlađi koji ima 1,5 godina, sad će 2, kak zapravo on uči? On uči gledajući svog brata i svoje druga 2 bratića. Znači gleda njih kako se oni ponašaju i onda to upija i na taj način se krene on ponašati. Mislim, kako su djeca naučila psovati, pa čula su nekoga da psuje i onda su oni počeli psovati. Isto tako smo i mi, kad smo bili mali, gledali naše roditelje, gledali kako se oni ponašaju, slušali smo njihove rečenice, jer djeca nisu glupa i sve upijaju, iako možda sad se ne sjećate točno specifičnih tih rečenica, one su negdje u vaše podsvijesti urezane. I upravo te njihove izjave, to njihovo ponašanje utječe na ponašanje vas kao velikih, kao odraslih ljudi u vašem odnosu sa novcem. Mislim, sjetite se samo da koliko ljudi zna reći, ne želim se pretvoriti u svoju mamu ili svog tatu u odnosu sa djecom. Isto tak se pretvaramo u njih praktički u našem odnosu sa novcem, jer smo nesvjesni svega toga. Međutim, u onom trenutku kad osvijestiš neko uvjerenje, već si napravio pola posla, jer onda znaš i onda ga možeš promijeniti. Jer na koji način zapravo mijenjamo uvjerenja? Uvjerenja mijenjamo na način da ga osvijestimo i onda kažemo, i onda razmislimo je li to ok uvjerenje za nas ili nije ok za nas. Ako nije ok, onda ga moraš zamijeniti sa nečim drugim. I evo još jedan zadatak koji možete napraviti. Možete napisati popis svih svojih ponašanja, znači uzmite 1-2 dana i promatrajte sebe na koji način trošite svoj novac, na koji način se ponašate kada primite novac, bilo to plaća ili prihod na vaš račun u biznisu. Znači zapišite sva ta ponašanja na koji se odnosite prema novcu. Zapišite sve te rečenice koje izgovarate i od tud krenite. To je uzrok vaše situacije sa novcem sada. I razmislite na koji način ih možete promijeniti. Jer to je isto ko u dijeti. Znači, kad nismo zadovoljni svojim izgledom, znamo da je to posljedica ili jer previše jedemo, ili premalo vježbamo, ili imamo nekakav drugi emotivni problem i onda krenemo mijenjati to. Znači, ako znam da ne vježbam dovoljno, znači da moram početi vježbati više. Ili ću pisati teretanu, ili ću krenuti vježbati doma, ili ću krenuti, šetati. Isto to primijenite na novac. Ako znam da trošim svaki dan na gluposti neke, sad što je za tebe glupost, za mene je to bilo previše haljina. Ok, ja sam stala i razmislila zašto Ivana kupuješ toliko haljina? Šta hoćeš s time dokazati? Jel nosiš uopće sve te haljine? Ne nosiš, ok. Idemo onda dublje. I zapravo je to ona svjesna kupnja. To je jedna od stvari na koju ću se kasnije vratiti kod prijedloga kako poboljšati svoj odnos sa novcem. Osim srama i straha, još bi 2 emocije ovdje htjela spomenuti. I prvo je žrtva. Odnosno, to nije emocija, nego arhetip žrtve. Odnosno, kad smo predarežljivi. Odmah da kažem sada, ja ne kažem da ne treba davati i da ne treba pomagati, međutim, trebamo razmisliti zašto sve to radimo. Ja sam sigurna da postoji među vama ljudi koji kad te netko traži nešto, bilo obitelj ili bliski prijatelji, da mu posudiš, da mu daš, da napraviš za njega, uvijek ćeš napraviti sve za njih prvo, a sebe ćeš staviti na zadnje mjesto. Jer lako ćemo, ima vremena za mene. To pogotovo rade mame u odnosu sa djecom. Prvo su djeca na prvom mjestu, a onda ćemo se pobrinuti za sebe. Međutim, sad ću tu spomenuti onu priču s avionom i sa maskom, ne znam koju bi drugu, moram naći neku drugu zapravo. Kad uđete u avion i kad vam stjuardesa objašnjava u slučaju da se dogodi neka nezgoda, ona uvijek kaže prvo stavi masku sebi, a onda djetetu ili osobi pored sebe. Jer ako ti nisi dobro,
ako ti nemaš dovoljno, ako ti nemaš dovoljno novaca da bi pokrila nekakve svoje potrebe, da bi kupila sebi nešto što želiš, kako ćeš se osjećati? Pa osjećat ćeš se nezadovoljno, s vremenom će se to pretvoriti u ljutnju i bijes prema tim osobama, jer ćeš si u svojoj glavi početi tumačiti to kao ja njima sve dajem, oni meni ne daju ništa. I to će onda dovesti do jako velikog nezadovoljstva, do trenutka kad ćeš puknuti i kad će se to manifestirati na neki drugi način u tvom životu. Zašto to ne spriječiti? Razmisli kome sve daješ, odnosno kakav je tvoj odnos prema davanju i primanju u životu. Jer to isto utječe na sve druge aspekte u tvom životu. Jer pogotovo u poduzetništvu i to na samim onim počecima poduzetništva, skloni smo davati previše jer što ako oni to neće kupiti, možda je cijena previsoka, idem im još dati 150.000 bonusa, nek se oni osjećaju sigurno da puno kao dobe. Ok, sa strane psihologije, kupnje i svega toga, mislim to je ok, međutim zapitaj se zašto to radiš. Da li to radiš zato što ne vjeruješ u svoj proizvod dovoljno, jer nisi 100% sigurna da ta usluga ili taj proizvod koji ti imaš, da to zaista mijenja tuđe živote i da to vrijedi toliko. Jer i to ponovno ponovno je posljedica toga ili nedovoljno novaca, nedovoljno prihoda i svega toga. Znači, zašto dajemo toliko, a toliko malo primamo? Ja sam isto imala taj problem i imam ga još i danas, jer neke stvari se ne rješavaju jednostavno preko noći i ja isto dajem previše, a primam premalo, međutim, ono čega sam svjesna znam do kud to vodi. To vodi u ekstremno nezadovoljstvo sa svojim životom. I ako to možemo promijeniti, zašto ne to promijeniti? I mijenjati polako, korak po korak. Danas jedan korak, sutra drugi korak, pa onda ćeš se vratiti 3 koraka nazad, pa ćeš onda opet krenuti iz početka, jer to je zapravo ključ, da ne odustaneš. Jer nitko se nije rodio najpametniji na ovom svijetu, nismo došli u ovu situaciju sada zato što smo se jučer počeli ponašati na takav način prema našem novcu, nego je to jednostavno posljedica nekakvih odluka i akcija koje smo radili dugi niz godina. I onda je logično da nećemo sad baš sve promijeniti preko noći. Međutim, neće sigurno trajati niti toliko dugo. Ja vjerujem da ako sad krenete raditi na odnosu prema novcima i ako krenete primjenjivati neke alate koje ću vam dati na kraju, da za godinu dana vaš život može izgledati potpuno drugačije. Međutim, kažem, opet, nužno je da ne odustaneš i da vjeruješ da sve to možeš napraviti. I zadnja emocija koju bih htjela proći sa vama je zavist. Jeste li zavidni nekome oko sebe? Postoji li neka osoba u vašem životu, ne nužno bliska osoba s kojom se družite, netko na internetu, na Instagramu, novinama, da ste vidjeli da je ona uspjela nešto napraviti, a ti nisi uspjela to nešto napraviti ili nisi još došla tu. I onda se javlja osjećaj zavisti. I ponovno kažem, svi smo to bar jednom u životu iskusili, ako ne i više puta, i ne osuđujem uopće, to je nešto što je normalno, ne kažem da je dobro, ali se događa. Međutim, kad se pojavi taj osjećaj zavisti, onda pokušaj razmisliti zašto se taj osjećaj javlja i na koji način ti možeš postati kao ta osoba. Ja znam, u mojem okruženju je tada kad sam se družila sa tim ljudima, jako puno mojih prijateljica bilo jako ljute su bile na influencerice, jer se stvara dojam da oni ništa ne rade, a da im super ide u životu, imaju novaca, hodaju od jedne destinacije do druge destinacije i njihov život izgleda zaista prekrasno na svim tim fotografijama i svemu tome. Međutim, svi oni zaboravljaju da se na društvenim mrežama prikazuje ono što ti ja želim prikazati, a ne ono što možda zaista je istina u tom trenutku.
I imajte to na umu kad razmišljate o tome nečemu, jer ako razmislite o svom životu, sigurna sam da ni vi, da ste vi imali situacija u životu kada ste nekome prikazali svoj život puno boljim i ljepšim nego što u tom trenutku ste se vi možda zaista osjećali. I kad dođe ta zavist nekome na nekom uspjehu, na nečemu, sjetite se toga, sjetite se da ste i vi to radili, da ste prikazali situaciju boljom nego što ona zapravo je i postavite si pitanje od kud taj osjećaj ide, zašto se sad taj osjećaj javlja i na koji način ja mogu biti kao ta osoba. Ne sutra, ne preksutra, nego jednog dana. Znači što ja moram napraviti da imam život kakav ima ta osoba. I neke stvari nam neće pasti sa neba. Mislim, možemo sad pričati o onom zakonu o privlačenja i manifestaciji i ja sam sama definitivno hrpu stvari od početka ove godine manifestirala, ali sam odlučila neke stvari promijeniti. I onda kad je došla ta prilika, kad je došla ta neka ideja, ja sam rekla da. I krenula sam u to bez razmišljanja. Jer to je zapravo zakon privlačenja. Kad ti želiš nešto promijeniti, onda ti Bog, svemir, kogod, šalje ideje, ljude, situacije, šalje ih pred tebe. Ali na tebi je, imaš slobodnu volju, na tebi je da odlučiš hoćeš li tome reći da ili ćeš reći ne, nemam sad vremena. Ako te neko pozove na nekakvo druženje poduzetnicama, možda ti je to Bog poslao s razlogom jer ćeš tamo upoznati nekoga ko će te preporučiti nekome za posao ili je možda tamo osoba kojoj baš treba tvoja usluga, a ti u tom trenutku razmišljaš joj, ma ne da mi se, ma glupo je, ma bolje da ostanem doma. Mogla si reći da. Možda ti je to svemir poslao s razlogom, jer možda će taj susret promijeniti tvoj život. Postavi si pitanje što biraš u svom životu, na koji način zapravo biraš živjeti, da li biraš živjeti prema očekivanjima drugih ljudi ili želiš živjeti onako kako ti smatraš da bi trebala živjeti. I tu se vraćam na ono pitanje tko sam ja sa početka našeg druženja. Tko sam ja kad nema svog tog materijalnog oko mene, ko sam ja kad nema mog biznisa, tko sam ja kad nemam prihoda, plaće i svega. Jer to je ono što smo mi. Jer mi smo previše u tome da moramo, a zapravo zaboravljamo da bi mi samo trebali biti mi. I trebali bi se prepustiti životu i vjerovati da je apsolutno sve moguće i da je sve ostvarivo. Ok, znači sad smo prošli emocije i ono što bi ja sada htjela da prođemo neke alate koje, ne samo alate, nego nekakve smjernice koje možete primijeniti već danas da bi poboljšali nekakav svoj odnos koji imate sada sa novcem, osim ovih pitanja koja sam vam kroz cijeli naš razgovor rekla da si ih zapišete i da si odgovorite na njih. Spomenula sam već da razmislite na koji način se ponašate prema svom novcu, znači kakva ponašanja imate, kako se odnosite prema tome kad trošite novac, kad primate novac. Razmišljajte malo o tome. Dnevnik je zapravo čudo. Ja već zadnjih par godina svakog jutra ispisujem dnevnik i znam da je teško početi sa dnevnikom jer ti nitko ne kaže što bi zapravo trebao pisati unutra. I kad ja sad uspoređujem početak svog pisanja dnevnika i sada, to je potpuno različito. Prvo sam pisala jednu rečenicu, dvije, sad se moja jutra praktički svode na par stranica ispisanih gdje ja razmišljam o tome što je bilo jučer, kako mogu to poboljšati, na koji način se odnosim. Ako me neko naživcira, zašto me naživcirala sad ta osoba? Da li mogu nešto naučiti iz svega toga? I to sve isto možete primijeniti na novac, na vaš biznis, na ono što želite za vaš biznis, na ono što želiš za svoj novac. Jer da bi promijenila ponašanje, moraš ga zamijeniti sa nekim drugim ponašanjem. I tu bi sad spomenula kao neku drugu smjernicu svjesnu kupnju. Pričala sam o tome da sam ja kupovala hrpu haljina
i imala sam valjda najviše haljina u svom okruženju. I kupovala sam to zato jer sam nadomještala nekakvu emotivni nedostatak koji sam u tom trenutku imala. Ja sad više ne kupujem na takav način, nego svaki put kada... To je zapravo svjesna kupnja. Što je svjesna kupnja? Svjesna kupnja nije da vi ne kupujete više uopće, nego da kad dođete u trgovinu i kad vidite to nešto ispred sebe, razmislite kako će ta stvar utjecati na vaš život. Recimo da hoćete kupiti nekakav aparat za kavu koji možda košta malo više. Na koji način će taj aparat za kavu poboljšati vaš život? Ako volite kavu, znači taj aparat za kavu ćete uključiti ujutro, tu će biti taj miris kave koji će vas podsjetiti na nekakav mir, tišinu koja vam je ujutro potrebna da ispisujete svoj dnevnik, da razmišljate o nekakvom svom danu, o svom životu, o svom ponašanju, o svemu. Pa onda je to možda dobra kupnja, to je onda svjesna kupnja. A ako uđeš u dućan i samo pobacaš sve, jer će ti to možda sad trebati, možda ti neće trebati, ali idem ja sad to kupiti jer ću se bolje osjećati, to nije svjesna kupnja. Pokušajte kod svake kupnje razmisliti na koji način će ta stvar, ta usluga promijeniti vaš život. I tu nije stvar, ja sad ne govorim o iznosu novaca koji ćete morati dati za neku stvar, jer sad tu ponovno možemo se vratiti na onu vrijednost, što je za nekoga vrijedno, a što za nekoga nije vrijedno. Jer svi imamo svoju perspektivu i percepciju toga da li neka haljina, da li neka edukacija treba koštati 1000 kuna ili 5000 kuna. Međutim, kad kupujemo nešto, trebali bi razmišljati na način koju će to vrijednost dati mom životu. Isto je u poduzetništvu, nije svaki trošak, neki trošak je investicija. I isto to je u vašem osobnom životu. Znači nije svaki trošak, nešto je investicija. I sad kad sam već to spomenula, željela bi se malo osvrnuti na zahvalnost. Mi smo danas stvarno jako malo zahvalni i to na nekakve svakodnevne stvari, kao struja koju imamo, voda koju imamo i da sve to trebamo platiti. I onda umjesto da kad plaćamo sve te račune, razmišljamo na način joj, opet je došao visoki račun, joj, opet ovo, joj, opet ono. Zašto se ne bi zahvalila na tome što imaš mogućnost struje? Što imaš mogućnost da imaš grijanje? Mislim, ja znam da je ovo sad floskula, ali moja baka je u 83. godini umrla i ona je preživjela praktički sve. Od toga da nije imala kupaonu u svojoj kući do toga da je mobitel imala. Znači sve u jednom životnom vijeku. Mi zaboravljamo da je prije 60-70 godina ljudi nisu imali praktički kupaonu u svojoj kući, pogotovo u nekakvim ruralnim područjima. A danas sve to smatramo kao, ok, dobro, to je normalno, pa normalno da imam kupaonu, mislim, kaj sad ti govoriš. Međutim, govorimo o zahvalnosti na svemu ovome. Evo sad, stanite sad, okrenite se oko sebe u sobi, koliko toga ima oko vas i koja je vrijednost svega toga. A kladim se da će jedan dio vas reći da nemate novaca. I sad kad bi krenuli zbrajati vrijednosti svih tih stvari oko vas, pa onda bi se možda ta rečenica nemam novaca ipak bi se možda malo promijenila. Jer mislim, ko je kupio taj televizor, ko je kupio taj cvijet, ko je kupio tu haljinu? Pa ti si kupila. To znači da si imala novac u nekom trenutku da sve to kupiš. I kad na taj način razmišljate, onda mijenjate perspektivu toga zapravo imam li ja novaca ili nemam novaca. Osim znači svjesne kupnje i te zahvalnosti, ali ne samo zahvalnosti prema troškovima koje imamo, nego i prema novcu koji primamo. Jer isto tako vrlo često na nekakve sitne iznose koje primimo, odmahnemo rukom ili to uopće ne primjećujemo. Pretpostavljam da je većina, bar 90% vas ovdje poduzetnice i sad kad bi si postavili pitanje i kad bi usporedili kako ste reagirali kad ste primili 1500 kuna na svoj poslovni račun, kad vam je neki kupac, klijent uplatio 1500 kuna, znači kako ste se u tom trenutku osjećali, a kako si se osjećala kad si primila 200 kuna ili 300 kuna. Je li različit osjećaj?
Trebali bi biti zahvalni na apsolutno svakoj kuni koja dođe u naš život. Jer kad smo zahvalni, onda znači da nam je fokus na tome. A ono na čemu ti je fokus, to raste. Ako ti je fokus na tome da nemaš, onda ćeš samo primjećivati da nemaš nešto. Međutim, ako ti je fokus na tome što sve imaš u svom životu, onda ćeš vidjeti da imaš i onda ćeš primjećivati još više toga. A 200 kuna po 200 kuna po 200 kuna i nabere se taj iznos, jel da? Tokom nekog vremena. Svaka kuna je dobro došla i trebali bi biti zahvalni na apsolutno svakom iznosu. I na onih 5 kuna koje slučajno nađeš na ulici. Zahvali mu se u tom trenutku kad nađeš. Jer to je isto novac koji ćeš potrošiti na nešto u svom životu. Jer to je isto sve što stvara obilje na neki način. Da sad ja samo tu ne pričam o uvjerenjima. Neki od alata koje bi vam evo ja predložila da krenete primjenjivati u svom životu je budžet. I ja znam da je to još jedna od tablica, međutim uz rad na uvjerenjima bi bilo dobro da imate taj nekakvu tablicu gdje ćete pratiti sve svoje troškove i sve svoje prihode. Jer zapravo budžet je neka definicija budžeta bi bila da za svaku kunu koju primiš, znači za svaki taj prihod, za svaku kunu svoje plaće, da odrediš gdje će to ići. I to je budžet, ništa više od toga. Zvuči jednostavno. I na tebi i o tvom životu i o tvom načinu života zapravo ovisi na koji način ćeš raspodijeliti i napraviti svoj budžet. Mi se često bojimo uopće raditi nešto i ljudi zapravo ne rade budžete jer ne znaju kako da ga naprave i nisu sigurni da li je to dobro, ali ako funkcionira za tebe, ako se tvoj odnos sa novcem popravio jer si ti krenula pratiti svoje troškove i krenula si planirati gdje ćeš svoj novac staviti, pa onda je to super za tebe. I onda je potpuno nebitno da li ti to radiš na komadu papira sa olovkom ili imaš nekakvu sofisticiranu tablicu ili si platila neku aplikaciju. Bitno je ono što za tebe vrijedi. I to je isto kod crnog fonda, odnosno kod fonda za nekakve slučajeve koji ti se jednostavno mogu dogoditi jer život je ciklus. Danas si tu, sutra si dolje, pa si onda opet gore i funkcionira život na taj način. Trebalo bi imati, mislim ne bi trebalo ništa, ali ja vam predlažem da imate taj nekakav iznos novaca koji vam daje sigurnost u svakom trenutku. Jer tu se ponovno vraćam na onu emociju straha i brige kad nas je strah gdje da li ćemo moći nešto platiti ili nećemo moći nešto platiti. I upravo tome služi taj crni fond. Na neki način i psihološki. Ako znam da imam određenu svotu novaca tamo negdje, onda ću biti opuštenija. I onda ću opuštenije pristupati životu, opuštenije ću pristupati biznisu i svemu i veća je mogućnost da će ti doći neke ideje i primijetit ćeš nekakve prilike koje ti se pružaju. I to je to. Za tome služi crni fond. Ničemu drugome. E sad, uvijek se postavlja pitanje koliko imati novaca u tome i to ponovno ovisi o tebi i o tvom načinu života, odnosno o tome što je za tebe sigurnost? Koji iznos novaca je za tebe u ovom trenutku iznos s kojim se ti osjećaš sigurno? Nekom je to 10.000 kuna, nekom je to iznos koji pokriva 6 mjeseci troškova, a nekome nije dosta iznos koji pokriva, 2,5 godine života. Jer jednostavno ima jer jednostavno mu to ulijeva sigurnost i ništa manje od toga. Znači ponovno ovisi o tebi. Razmisli što je sigurnost za tebe i koji iznos novaca bi tebi dao osjećaj sigurnosti. I onda kreni odvajati svaki mjesec koliko si u mogućnosti prema tom, u taj crni fond. Ne moraš u jednom mjesecu napuniti cijeli crni fond, daj si vremena i odvajaj svaki mjesec određeni iznos na njega i pokušaj ga ne imati na dohvat ruke, odnosno nemoj imati net banking jer je veća mogućnost da ćeš zapravo potrošiti taj iznos novaca ako ti zatreba neka haljina koju si eto baš vidjela i sviđa ti se, pa ćeš posegnuti u crni fond, vratit ću ja to sigurno tamo. Mislim, vjerojatno nećeš vratiti jer
ljudi smo, na taj način funkcioniramo. Samo da pogledam svoje bilješke, da li sam vam sve rekla. Imam jedno pitanje za vas. Koliko od vas sad u ovom trenutku zna koliko ima novaca na računu? Jel znate koliko imate novaca u ovom trenutku na svim vašim računima koje koristite? I poslovnom i vašem osobnom. Mi se često bojimo pogledati naše račune jer nas je strah što ćemo tamo vidjeti. Ako pričamo o odnosu sa novcem i ako to uspoređujemo sa našim odnosem sa ljudima, zamislite sad situaciju da se vi ne javite svom partneru 2-3 dana. Ili da se vaš partner vama ne javi 2-3 dana. Kako bi se vi osjećali? Zašto ne gledate svoj novac? Ja znam da nas je strah sve, ali predlažem da uvedeš tu naviku da svaki dan pogledaš svoj račun, da vidiš koliko novaca imaš na svom računu. I iz dana u dan to provjeravaj. I već ćeš time steći nekakvu... već je to rad na odnosu sa tvojim novcem. Jer to znači da ti je stalo do tog tvog novca, da želiš znati koliko imaš novaca, da želiš vidjeti koliko uopće novaca imaš na tom svom računu, da li on raste, da li se smanjuje. Kako pobjeđujemo strah? Strah pobjeđujemo upravo tako da se suočimo sa njime i da napravimo to što nas je strah. Na taj ne postoji drugi način suočavanja sa našim strahovima. I za kraj bih još samo željela istaknuti tu vjeru. Vjeru da će sve biti dobro i vjeru da sve što nam se događa u ovom trenutku se događa sa razlogom. I da vjerujemo da možemo, da zaista te usluge, te proizvodi koje mi nudimo, koje prodajemo, da to vrijedi, da postoje kupci za to, da će doći kupci koji će željeti kupiti naše proizvode i usluge i da će sa time naš bankovni račun biti veći iz dana u dan. Pokušajte uvesti nekakve dejtove sa novcem gdje ćete vi bar jednom tjedno, sam sigurna da svatko od vas ima bar pola sata tjedno, da se suoči sa svojom financijskom situacijom na način da pogleda koliko novaca ima, da razmisli koliko novaca je prošli tjedan došlo na njegov račun, da razmisli kako se sad on osjeća, odnosno kako se sad ti osjećaš kad vidiš taj iznos novaca koji si primila u prethodnih tjedan dana. Razmisli o tome što si sve potrošila, odnosno na što si sve novac potrošila, odnosno investirala zadnjih tjedan dana i kako je to poboljšalo tvoj život. I zapravo na taj način stvaraš odnos sa novcem. Nikako drugačije. Ok, to je to za mene od danas. Je li ima možda netko nekih pitanja? Dobro, vas puno zna koliko ima novaca na računu, to je super. Evo, pričekat ću sekundu, dvije da vidim neko pitanje. Bolje se osjećam kad ne gledam, kaže Anita. Pa kad malo bolje razmisliš, jel se sigurno bolje osjećaš kad ne gledaš svoj račun? Jer opet osjećaš nekakav strah i anksioznost zbog toga jer nisi sigurna što ćeš vidjeti na tom računu. I evo, još jedan savjet, spomenula sam to već tokom videa, ali napravite inventuru svojih financija danas. Stavite na papir, u tablicu kako god želite, sve prihode koje imate, sva stanja na svim računima, aute, nekretnine, znači sve što imate stavite na jednu stranu i na drugu stranu stavite sve što dugujete i sve vaše obveze. I onda od svega što imate oduzmite sve što morate platiti i neke vaše obveze i onda vidite koji je saldo i gdje stojite i kak stojite sa tim. I onda razmislite kako vam izgleda taj broj. Je vam to ok ili vam nije ok? Ja sam imala jednu klijenticu koja se jako bojala da će spavat malte ne pod mostom ako dobije otkaz, da nema dovoljno novaca
da, ne znam, da će umrijeti od gladi i da će morati tato tražiti novce ako slučajno ostane bez posla. I ja sam joj rekla da napravi meturu financija da uopće vidimo gdje stojiš, jer na pamet govoriš neke stvari, ti ne znaš gdje si jer nisi pogledala svoj račun ne znam koliko mjeseci i uopće nisi sigurna kak stojiš. Ona je napravila svoju inventuru financija i onda je zapravo osvijestila da ona super stoji. Da uopće nema takve probleme kolike je imala. I zato bi trebali gledati svoj račun. Jer ponekad mi preuveličavamo stvarno. Ponekad situacija nije toliko grozna kao što mi mislimo da je grozna i jednostavno smo mi sebi u glavi nešto zacrtali da je to tako, a realnost je potpuno drugačija od svega toga. Evo, Marta kaže, ja se definitivno bolje osjećam kad znam jer na taj način imam osjećaj da imam kontrolu nad situacijom. Da, kontrola. To je još jedna stvar o kojoj bi mogli pričati, ali to ćemo staviti za sljedeći put. Tihana kaže, par godina zajedno s partnerom vodi budžet. Super, odlično. Što je dovelo do toga da zna s koliko novaca raspolaže. Da, to je stvar, znači to je prednost budžeta, što ti zapravo onda znaš gdje tvoj novac odlazi i gdje zapravo želiš da tvoj novac odlazi. Jer ja vrlo često znam reći da je novac komad papira, da on nije ništa drugo osim komada papira i zapravo on ne može ništa. Ako ga sad tu staviš da stoji na stolu, on će stajati na stolu. Neće narasti, neće se smanjiti, ostaće takav kakav je. Ali ti mu daješ vrijednost. Jer kad ti odlučiš da ćeš, ne znam, kupiti nešto sa tom novčanicom, da ćeš uložiti to negdje, ti si mu dala vrijednost. Ti si rekla koliko to vrijedi za tebe i na taj način se on ostvario. Jer inače bi samo tamo stajao na stolu i bio bi to što je, komad papira, ništa više od toga. I kad si na taj način postavimo u glavi, onda potpuno drugačiju sliku i percepciju novca imamo. Jer novac nije ništa više, niti ništa manje od toga, on je samo sredstvo razmjene. I tu bi možda još bi samo htjela se nadovezati na usluge, odnosno na usluge koje mi pružamo i proizvode koje prodajemo i cijenu koju naplaćujemo. I u jednom trenutku sam bila rekla da dajemo hrpu bonusa da bi netko kupio našu uslugu i onda se osjećamo nezadovoljno jer znamo da to vrijedi možda puno više, a mi smo sad tu morali spustiti cijenu jer eto možda neće nitko kupiti. Sve je razmjena. Ako ti meni daš nešto, onda ja tebi moram dati nešto za uzvrat. Tu se ponovno vraćam na one jabuke i brašno sa početka priče. Znači, na početcima civilizacije, ako moj susjed nije trebao brašno, a ja sam trebala jabuke, ja sam morala ići tražiti dalje. Jer njemu ne treba brašno. Zašto bi mi dao jabuke? On ima samo jabuke da dalje razmjenjuje to sa nekim drugim. I zato je nastao novac da bi se spriječilo to nešto, da onda sa novcem platiš sve to. I zašto nije normalno da se plati naša usluga koju mi nudimo ili proizvod koji mi nudimo po vrijednosti koju je netko istaknuo. Ja sam osobno protiv cjenkanja i to jednostavno nije ono što meni odgovara. Ja se ne cjenkam, ne volim se cjenkati jer smatram ako je neko rekao da to vrijedi 1000 kuna, ja ću platiti 1000 kuna. Ako ja to želim, ako znam što će to učiniti mom životu i na koji način će unaprijediti moj život, posao ili bilo šta. Neću se cjenkati jer smatram da sa time umanjujem vrijednost te usluge, proizvoda ili osobe koja stoji iza toga. Svatko od nas određuje koliko naš proizvod ili naša usluga vrijedi. A na drugoj strani je da procijeni da li to njemu vrijedi dovoljno pa će to kupiti ili mu ne vrijedi dovoljno pa neće kupiti. Evo, Mihaela kaže da je sa većom cijenom dobila više posla. Da, jer to je samo strah. Mi se opet bojimo da ako povisimo naše cijene da će kupci nestati. Ali ako zaista nudiš uslugu koja vrijedi i proizvod koji vrijedi, a 100% sam sigurna da svi vi to nudite, onda nema straha.
Jer onaj tko želi kupiti vaš proizvod i tko želi raditi sa vama, radit će sa vama. I naći će vas na koji god način hoće. I tu se ponovno vraćam na onu priču o zakonu privlačenja, kada zapravo ti svemir, odnosno Bog, ne rješava to na način da ti je nešto dao na pladnju, nego ti je poslao nekakvu ideju, misao, ljude, situacije i sve, a ti si u tom trenutku rekla ili da ili ne. I opet sve ovisi o tebi. I evo za kraj bi još samo htjela spomenuti odgovornost, da shvatimo da smo mi sami odgovorni za naš život. Znam da je ovo možda sad nekima teško čuti, međutim nije niti država kriva, niti vlada, niti ne znam koga već možemo okriviti za sve naše probleme ili situacije u kojoj se sad nalazimo, ali mi sami moramo preuzeti odgovornost za naš život. Živiš u Hrvatskoj, plaćaš poreze koji su takvi kakvi jesi. Svake 4 godine imaš mogućnost izaći na izbore i to promijeniti. Ja se slažem, većina odlučuje, međutim i većina onih koji ostaju doma odlučuju. Očito većini ne smetaju toliko visoki porezi. I kad smo već kod tih poreza, kad na kraju godine plaćaš taj porez, nemoj razmišljati na to da je to užasno puno koliko moraš dati državi, nego razmišljaj na način, wow, pa ja sam puno zaradila, jer što više poreza platim, to znači da sam više novaca zaradila za sebe. A druga stvar je sad na koji način ti trošiš taj novac i da li zadržavaš novac ili ga trošiš. Jer nije teško zaraditi novac. Ja mislim da je lakše zaraditi novac nego zadržati ga. Mi imamo svi problem sa zadržavanjem novca, a ne sa zarađivanjem novca. Evo imamo još 2 predavanja. Marta kaže, hvala ti Marta da je bilo korisno. Samo malo da pokušam pročitati cijeli, ali ne da mi otvori cijeli komentar, budem kasnije. I Mihaela kaže, recimo oni koji rade na crno, kojih smo se bojali i još uvijek imaju veće cijene nego mi koji radimo legalno. Da, ali uvijek imaš mogućnost prijaviti toga ko radi na crno. Mislim, ne kažem da moraš, nego samo ističem mogućnosti koje imamo. I pokušajte staviti veći fokus na sebe i svoj biznis, a manje na sve one oko vas. To je ona priča o konkurenciji koju često govorim svojim klijentima, jer ako si ti fokusirana na sebe i na svoj biznis, to znači da svaki dan radiš na unapređenju tog svog biznisa, svojih usluga i proizvoda, a ne brineš se o tome što radi konkurencija. A dok god se mi brinemo o tome što radi konkurencija, mi se ne stignemo baviti sa svojim proizvodima i uslugama. Na prvom mjestu bi ti trebala biti tvoja firma, a ne sve ovo ostalo. Ok, hvala vam cure, hvala što ste, i dečki ako ih ima, hvala vam što ste gledali. Evo, nadam se da vam je služilo ovo što sam vam rekla danas. Ja sam vam tu, ako imate još bilo koje pitanje oko bilo čega, slobodno mi pišite u inbox ili u komentare pa ćemo odgovoriti naknadno. Bok!